Evo, ovo je mjesto gdje su eutarizirane životinje zakopane, a ovo je sigurno ili sinoć ili ko zna kad šakali su ukopali. I vidite to na kojoj dubini, na kojoj dubini je to zatrpano. Evo, vamo se vidi, vide se ovi dlaka i repovi. To je toliko plitko da će oni to sigurno za nekoliko dana da iskopaju i izvade. Ovo je druga grobnica gdje nisu ništa dirali, ali sigurno će i vamo da kopaju.